Velikom broju ljetnih kampova koji se organiziraju i diljem Lijepe naše pridružuje se Riječka nadbiskupija. Ured za pastoral mladih Riječke nadbiskupije ove godine nudi nešto drugačije. Gorovanje. Ljetni kamp za mlade u Gorskom Kotaru. Skrivenom biseru ovoga kraja čije ljepote će mladi moći upoznati i u njima uživati. Do sad smo kamp organizirali a, također na moru, ali ove godine evo odlučili smo učiniti nešto drugačije, ponuditi nešto drugačije. A zašto u Gorskom kotru? Zato što je Gorski kotar u biser i naše nadbiskupije, ali i lijepe naše. Znamo da ljudi često planinare i plaćaju skupa potovanja u daleke Alpe, ali evo mi upravo to imamo ovdje. I bitno je dati jednu razumnu vrstnost, bitno je dati jednu širinu koju mladi različitih afiniteta evo, žele prihvatiti. Sam kamp organizirat će se 20, od 24. kolovoza do 30. kolovoza za sve mlade od 18 do 30 godina. Cijena kampa je 300 kuna. Sam kamp bit će koncipiran na jednom mjestu će se biti u Gorskom Kotru, ali dosta ćemo posjećivati različitih mjesta, različitih De, različitih destinacija samog Gorskog kotra, um, bit će različitih također i mogućnosti od uh, posjeta različnim spiljama, jezerima, kupanja u istima. A ono što nekako smo gledali kada smo sastavljali sam kamp, da evo, sam naziv tog kampa upravo bude gorovanje. Zašto gorovanje? Čitamo u Svetom pismu da je gora mjesto susreta s Bogom, također mjesto nečega novoga. Vidimo da je Bog dao deset Božih zapovjedi upravo na gori, na brdu. Onda Isus je blaženstva također na gori na brdu, Isus kada bira apostole to čini kada silazi sa gore sa brda, pa evo to, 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 ta gora, to naše gorovanje smo zamislili upravo kao susret sa Bogom, ali i susret sa čovjekom to su onako te dvije dimenzije ljubavi na koje nas Bog poziva, a onda u tom novom iskustvu koje, koje, koje mladi prime upravo na tom gorovanju, da onda nose u svoju svakodnevnicu. Sam način prijave učinili smo nekako dostupnim a, mladim ljudima, budući da kamp pred viđen za mlade od 18 do 30 godina. Dakle, prijaviti se može na Facebook stranici ured za Pastoral Mladih Riječke nad Biskupije, na Instagram profilu Pastoral Mladih Rijeka te preko e-maila ri.pastoralmladih.gmail.com Pozivamo mlade da se prijave na gorovanje. Odvažite se na ovo iskustvo i ovoga ljeta doživite nešto drugačije.